Nakon zanimljive preskonferencije u utorak, koja je zapravo bila pa ponajmanje predstavljanje trenera, već više nekakvo obraćanje hajdučkom puku od strane predsjednika kluba, nakon te preskonferencije jako puno stvari se iskristaliziralo, a jedna od njih je da je praktično između redaka Lukša Jakobušić najavio da će vjerojatno otići na kraju sezone ako ne uzme naslov prvaka. Rekao je da on će svoj mandat onda smatrati neuspješnim. A druga stvar, Mindaugas Nikoličius, sportski direktor, je rekao da on vjeruje u ovaj kadar i da bi on s ovim igračima išao u rat. On nije rekao da će otići na kraju ove sezone, doduše ima ugovor do ljeta 2024. I to je naravno trener koji također ima ugovor do ljeta 2024. i na taj način nisu opteretili potencijalnu buduću upravu. Kako bi razumjeli neke stvari, treba shvatiti širi kontekst u smislu toga da gledati predsjednički mandat Lukše Jakobušića kroz smjene trenera je pogrešno. Naravno da nije dobro što je mijenjao toliko trenera, ne nužno samo on, Leku je on promijenio, mislim, to je jasno jer ga je on doveo i promijenio, ali u prijašnjim smjenama imao je svoju ulogu i sportski direktor, naravno. Ono što treba reći da je za svakog predsjednika nekog nogometnog kluba sportski segment najbitniji i najmjerodavnije mjerilo tvoga rada. Međutim, ako usporedimo da je on došao u Hajduk koji je prethodnu sezonu završio peti na tablici i u tekućoj sezoni kada je on došao bio peti, šesti, i gdje je sada taj Hajduk, onda je jasan napredak. Ne samo rezultatski, već akademija na čelu s Borom Primorcem, pa ako hoćete i neki dio infrastrukture što se tiče ovog prstena koji je jako dobar. Prije nekoliko mjeseci iznesen je plan za akademiju da se preseli na druge terene, a da onda prvoj momčadi ostanu ovi pomoćni tereni na Poljudu. Te neke stvari, ako se realiziraju za njegovog mandata, je sjajna stvar i nešto što će ostati za buduće uprave, jer neće on vječno biti predsjednik, to je jasno. Imamo i određeni kontinuitet rezultata, što dugo nismo imali. Dva trofeja u dvije sezone nisu osvojene još od 2000-ih. Imamo kontinuitet na nekim upravljačkim funkcijama, predsjednik, sportski direktor. Međutim, nažalost, nikako da steknemo taj kontinuitet na poziciji trenera. I to sigurno je jedna velika zamjerka ovoj garnituri. Je li to dovoljno da samo zbog toga on ode na kraju sezone, nisam siguran, pogotovo ako se uzme naslov prvaka. Tako da, s te strane treba gledati širu sliku, jer kažem, funkcija predsjednika je onako, ne odnosi se isključivo na prvu ekipu. Što se tiče sportskog direktora, njegova funkcija se itekako odnosi na prvu ekipu i malo mi je bilo indikativno kako je on na ovoj presici onako bio malo uvijek po strani, nije baš puno govorio. Pa ajmo neke stvari s njegove strane reći. Znači, isto, činjenica je da je on upgrade u odnosu na prošle sportske direktore. To nitko mu ne može osporiti i u ostalom i imena igrača i vrijednost i brojke, u konačnici i rezultat prve momčadi govore tome u prilog. Međutim, isto tako mi se nije svidjelo kao nije podnio ostavku on, jer smatra da su dovoljno kvalitetni igrači za prvo mjesto. A ako ćemo biti iskreni, ispod radara se može reći da nije on želio podnijeti ostavku i zato što on nije birao trenera, što je apsolutno legitimno, da se razumijemo. Ali mi je onda upadljiva izjava kasnije kao: selektirao sam ovu ekipu 3 godine da budemo spremni za ovu sezonu. I onda kaže, prošlo ljeto, ovaj prijelazni rok, sam radio u komunikaciji s trenerom koji je odobrio dolaske. Kao prvo, selektirao si ekipu 3 godine da onda imamo ovakav napad.
Jesi zato selektirao ekipu? Obrana i veza, nemam zamjerki stvarno. Ali nemoj, malo i on u nekim stvarima onako maže oči ljudima, a nije da mu ljudi nisu gledali kroz prste. Ljeto 21. situacija s desnim bočnim, prošlo ljeto situacija sa zadnjim veznim, zbog kojih je Valdas imao silnih problema u nekim utakmicama, sad ovo ljeto situacija s krilima. Dakle, neke ekipe imaju rupe u momčadi, pa onda to krpaju na idućim rokovima. Ali mi i prošlo ljeto i sad ovo ljeto nakon prodaje Mlakara, mi nemamo rupe. Mi imamo rupčage u ekipi. Ali stvarno. I to je zabrinjavajuće, naravno. Tako da, moje mišljenje je stvarno, ako Hajduk ne bude prvi na kraju sezone, sportski direktor slobodno može ići. Sam je rekao da on vjeruje da ova momčad može biti prva, znači po njegovom problem je u treneru samo. Znači, ako Hajduk ne bude prvi, hvala, doviđenja, ti si 3 godine radio za ovo, proces tvoj nije došao do vrhunca, dobro, idemo dalje. Jel, ako Hajduk bude prvi, naravno predsjednik uprave će sjesti sa sportskim direktorom, razmotriti njegove ambicije, ako on ima volju ostati u ovom klubu, novi ugovor. I to je nekako logičan slijed nakon ove pres konferencije zbog toga što su oni to sami sebi nametnuli, da se razumijemo. Nije ovo da ja sad bubam, već oni su sami sebi svojim izjavama to nametnuli. Meni je drago da je ovaj klub u zadnje 3-4 godine digao svoje ambicije. Evo, nema stvarno prepreka ove sezone da nema nikakvih vanjskih faktora da te netko može spriječiti da budeš prvak. Teren je tu, izvoli, pokaži da si bolji. Evo, legendarni kapetan hrvatske reprezentacije Zvone Boban jučer je davao izjavu, kaže: znamo da godinama HNL nije bio ok, da nije bio pravedan, ali evo sad je pravedan, što je po meni već par sezona, jer ovoga nema kriminalca, nije više tu. I nema prepreke, nema neke vanjske prepreke, sve je na tebi, na terenu, na treneru i igračima. Sad, odlazak Leke je stvarno poraz Jakobušića i vidjelo se na presici da on to ne doživljava baš super, da je možda malo i utučen zbog toga, ali je odlučio presići. Odlučili su da trener kojeg su čekali 2 godine, znači sam je Jakobušić rekao da čeka trenera kapitalca od kad je došao, odlučili su, to jest misle da im on ne može donijeti titulu. To vjerojatno znači da su u ovoj situaciji odlučili na neki način ići na to da u slačionici bude 100% dobra atmosfera. Jer nije sad stvar ovoga da je netko nekog bušio, kako se to voli popularno misliti, već je stvar toga da prema igračima pristup trenera bude prijateljski. I to u nogometnom svijetu je legitimno, to može dati rezultata, a čini se da je Mislav Karoglan stvarno takav trener. Ivan Leko nije takav tip trenera, on više ima onako distancu prema igračima, što isto legitimno u nogometnom svijetu i svatko ima svoj pristup, jeli. Što se tiče Mislava Karoglana, ima jako težak zadatak. Hajdukova povijest je bogata svakakvim primjerima, pa evo, Tomislav Ivić je došao na klupu Hajduka bez nekog velikog iskustva u Hrvatskoj, otkako je Hrvatske države. Ivan Katalinić i Zoran Vulić su bili trofejni treneri, jedan ovaj prvi je igrao i četvrtfinale Lige prvaka. Pod Vulićem se igrao i dobar nogomet kada je on bio trener, a niti jedan niti drugi nisu napravili neke grandiozne trenerske karijere. To je Hajduk, dok na primjer, ne znam, Leko i Tudor su tu. Tudor je flopno samo tako, Leko nije baš, ne možeš reći da je ispao baš flop jer imaš osvojen kupa i ostavlja ekipu još uvijek u bodovnom smislu u dobroj situaciji, što je naravno rezultat djelomično toga što i druge ekipe kiksaju. Možda u konačnici je Hajduk klub za takve trenere. Ne znam, bubam sada, ali samo navodim neke primjere iz prošlosti.
Kažem, nisam zato da se sad prema treneru riga vatra, jer on to nije zaslužio, nije on sam sebe postavio. Međutim, još nešto je bilo zanimljivo iz tog izlaganja, a to je da je Jakub Ušić doslovno rekao, ako treba smijenit ćemo i Karoglana. Znači, apsolutno sve je ove godine podređeno tome da se bude prvak. Ja to razumijem i to svi trebaju razumjeti zbog važnosti ove sezone. Znači, očito ove sezone ne vrijedi nikakav kontinuitet na klupi. To što Jakub Ušić kaže da je ova smjena kontinuitet, to su gluposti. Znači, sve je podređeno tome da se bude prvak. I to treba poštovati. Ako se dođe do cilja, toga svima treba zapljeskati. I to je moje mišljenje. A ako ne, onda neke stvari treba raščistiti. Pričati o tome hoće li Karoglan biti dugoročno rješenje je u ovom trenutku stvarno bespredmetno i nemoguće. Možda na kraju, onaj za kojeg se nije govorilo da će biti dugoročni trener, a to je Karoglan, možda on ispadne, a znamo da su prvo i Gustavsson i Valdason, da je Leko trebali sve biti dugoročni treneri za ovaj klub, pa nisu uspjeli. I još samo jedna stvar što mi je upala onako, a glupost je, Jakub Ušić nešto spominje kao, eto, Mislav Karoglan nije mogao ostati trener zbog zdravstvenih problema. Ajde, nećemo zavaravati ljude, mislim, to je smiješno. Svi znaju koga se čekalo i kad je dobio otkaz u Kini da se čekalo Ivana Leku. Nema to veze sa zdravstvenim stanjem Mislava Karoglana. I to je zapravo istina, jer ako se dobro sjećate tog perioda, Jakub Ušić je bio, ne znam kad, rekao, kao nakon polusezone ćemo u roku 2-3 tjedna obavijestiti javnost. Polusezona je završila negdje sredinom 11. mjeseca, nisu obavijestili nikoga u naredna 2-3 tjedna i onda je tek na samom kraju 12. mjeseca obaviještena javnost da je Ivan Leko novi trener. Tako da se očigledno nešto čekalo, a nije se čekalo rezultate pretraga kod Mislava Karoglana. To budite sigurni. Sve u svemu možemo zaključiti da je kocka bačena po pitanju vladajućih u klubu. Ono što mnogi možda krivo percipiraju je to da ako sportski direktor ode, da će uslijediti raspad ili tako nešto slično. Zato je tu nadzorni odbor jako bitan, koji ima uvide u procese, ima hajdučku zajednicu i u ostalom imaju sve mehanizme da naprave to da eventualni prijelazak s jedne uprave na drugu bude apsolutno normalan i miran kako to bude u drugim klubovima, a ne da se dogodi raspad sistema. Ali zato tu, na primjer, jesu dopredsjednici, to jest ne dopredsjednici, već Matana i Akrap, svako sa svojim odjelom, ajmo reći, sa skupom zadataka koji moraju obavljati. Dakle, nije sve na jednom čovjeku. Ja stvarno, evo, nadam se da će to ići u dobrom smjeru. Naravno da ne mogu reći da mi je drago da je Leko otišao i da je još jedan dugoročni projekt propao. Očito je glavni zaključak bio da on ne može dići slačionicu, jer rezultatski gledano ništa nije izgubljeno, ali ovo je po meni napravljeno iz jednostavnog razloga da igrači budu 200% unutra i da imaju 100% pozitivnu atmosferu, ali zato je sad i velika odgovornost na njima da već u petak neka izvole pojesti taj travnjak i pobijediti Belupa, nakon toga proći u četvrtfinale kupa i nakon toga pobijediti Rudeša. Jer toplo hladno, to nam neće prolaziti u prvenstvu, moraju se opet nanizati pobjede. Sve u svemu, vi svoje mišljenje kao i uvijek napišite u komentarima, a ja vas sve pozdravljam do idućeg videa.